Ovo je deveto predavanje seminara Snovi. Naziva Potresna iskustva. A ja ću za početak pročitat jedan stih, drugi stih Danijela 4. poglavlje, gdje čitamo: Ja, Nabukodonozor, življah mirno u svojoj kući i sretno u svojoj palači, kad vidjeh sanju koja me uplašila, utvare i viđenja što su mi se na mom ležaju vrzla po glavi, uznemiriše me. Uočite za početak, a važno je uočiti da je kralj Nabukodonozor, ovdje kralj babilonski, živio mirno u svojoj kući i sretno u svojoj palači. Naučit ćemo kasnije da je to bio privid i da je on bio miran i sretan samo zato što su okolnosti pogodovale njegovom ogromnom samoljublju. I onda stiže pomoć. Ovo je deveto predavanje seminara Snovi, naziva Potresna iskustva kao pomoć. Mi učimo, to jest vi učite, da snovi nisu samo legnem tijekom noći i onda imam slike. Mi ćemo doći do toga, i do slika, i do tumačenja tih slika, i do fantazija koje prevladavaju kod ljudi zbog njihovog niskog duhovnog stanja, na koje ni ne treba obratiti pažnju, a kamoli ih tumačiti. Pa smo do sad naučili, vjerujem ili učimo, da su snovi objava. Dakle, medij komunikacije sa duhovnim svijetom, dok tijelo koje obično ometa prijem odmara, a duša ne spava, pruža se prilika da primimo objavu. I to objavu nebeskih tajni. To se još od milja naziva tajne kraljevstva nebeskoga. Ili pak budućih događaja. O tome smo evo govorili u pretprošlom predavanju s obzirom na posljednja vremena, a i tijekom dosadašnjih predavanja ovog seminara. Onda učimo da su snovi kontakt, jer su prirodna osjetila uspavana i duhovna osjetila su budna. Duša je duhovno biće i kao duhovno biće može vidjeti, čut ono što se događa u duhovnom kraljevstvu. Time se u snovima omogućava kontakt sa duhovnim bićima, bila ona iznad ili ispod, ili negdje između, kao Isus, anđeli i duhovi, možemo ih nazvati pravednih, ali i duhovi umrlih, kao i Sotona i duhovi pakla. Znate, zato neki imaju jako ružne snove, jer im se svašta ukazuje. Mi ćemo se tome vratiti kad budemo govorili o utjecaju duhova u san ili koji stvaraju snove. Također smo naučili, to je treća stavka moje objave prema vama, kako primih kad sam najavio i krenuo i onda primih zašto ovaj seminar, da je iz istog razloga, jer duša je u slobodnom stanju, dok tijelo odmara, koji inače ometa i veže je da kao ljudsko biće živi u svijetu, da duša može u toku noći ići negdje i tamo nečemu prisustvovati. Recimo vidjeti grad gdje nam je on pripremio palaču ili možda mali apartman, ovisi o tome koliko smo radili za njega u ovom svijetu, i to po Hebrejima 11.16, pripravio nam je grad i to je naš stvarni dom. Zato ja kad me pitaju koji ti je grad najdraži, a pri tome misli na zemaljski gradove jer sam ja dosta putovao, kažem najdraži mi je Novi Jeruzalem. Tamo mi je kućna adresa, volimo te Isuse. I to mi je najdraži grad. Stoga mi ovdje niti jedan grad ne nedostaje
kad odem iz njega, jer to nije moj grad. Dakle, posjeta duhovnim lokacijama. To je jako važno. Možemo vidjeti rajske predjele, možemo vidjeti paklene predjele. Svašta možemo biti prenešeni u snu. To može biti u viziji. Dakle, Ezikijel je bio prenešen i onda je vidio. Razumijete? To se događa jer je bio u duhovnom stanju, u viziji. San je slično stanje, samo u viziji čovjek biva budan, u snu tijelo odmara. Je li razumijete? Blagoslovljeno ime Gospodnje. Samo da vidim da li ću sad pozvati jednu osobu tu. Onda imamo, a tome ćemo se posvetiti više kad budu tumačenja, snovi su i samospoznaja, zato što se u snovima na ekranu uma slikovnim jezikom projicira ili odražava naše stanje duše i ono što duša u ovom povijesnom trenutku kad sanja u sebi čini, namjerava, učinila je ili već vezano za njezine kretnje, za njezino postojanje i njezino djelovanje. Stoga je dobro samo se spoznat, jer početak promjene je samospoznaja. I također o čemu danas, peta stavka, do sad što mi je objavljeno da vam predam o tome što snovi jesu, a to je pročišćavanje. Mi ćemo to pročišćavanje danas nazvat i također naučit o njemu, o čemu Biblija, Sveto pismo puno govori, samo nepripremljeno oko to ne vidi jer ne zna, mi ćemo to nazvat opustošenje. I to se događa kroz potresna iskustva. Vi znate da mi trebamo biti potreseni vrlo često, jer vidi, Nabukodonozor je svjetovno dobro stajao i da bi se njega pustilo u tom stanju, on bi do kraja života mislio da je sve u redu i završio bi elegantno u najdubljem paklu, gdje idu oni koje on predstavlja, o čemu nešto niže. Slušaj prva dva stiha Daniela 4. Ovo je stanje mnogih ljudi. Ja ću vam povezati, naravno, potresna iskustva u snovima sa potresnim iskustvima u drugom životu i sa potresnim iskustvima u ovom životu. Svi oni imaju istu svrhu i cilj. A kad vi shvatite bolje potresna iskustva u ovom životu, shvatit ćete i potresna iskustva koja vas čekaju u onom životu. Ako potresna iskustva u ovom životu nisu ostvarila svoju uzvišenu svrhu, a onda ćete vrlo lako shvatiti potresna iskustva u snovima, jer svi oni imaju istu svrhu i cilj. Stoga uočite da je Nabukodonozor kralj, prema tome prvak države, i to ne samo jedne, da je dobro stajao. I njega što se tiče, kako se njemu činilo, a vjerujte mi, samo mu se činilo, sve je bilo u redu. I onda stiže pomoć. Ja, Nabukodonozor, življah mirno u svojoj kući i sretno u svoj palači kad vidjeh sanju koja me uplašila, utvare i viđenja što su mi se na mom ležaju vrzla po glavi, uznemiriše me. Ok. Da čujemo pak onda, ja sam si uložio vrijeme i napor, trebao sam nešto malo više danas prevest, blagoslovljeno ime Gospodnje, da bih vas mogao dovoljno prosvijetliti, tako da ne morate koristiti onda kućnu rasvjetu večeras, jer ćete toliko svijetliti da ćete uštediti na struji. U Svedenborgu, dakle, imamo ovako. Slušaj, potresna iskustva. Dakle, linija vodilja za vas je sljedeća. Potresna iskustva, slušaj, imaju svrhu i cilj. Nema veze gdje se događaju. U ovom životu, u onom životu ili u snu. U onom životu i u snu dođe isto.
jer si u onom životu u snu kad tijelo spava. Stoga nema veze kad i u kom tvom stanju se događaju potresna iskustva, sahavati da imaju uvijek istu svrhu i cilj. Ali se događaju i u snu. Zato smo ovdje. Ja nisam nikad prije govorio o ovome. A znam za to. Jer sam odrastao na Svedenborgu. Ono što je podudarno s ovom istinom je što nam je objavljeno kroz knjižicu broj 5. Što mnogi ne razumiju. A pogotovo protestanti. Oni su na tako niskom stupnju ljubavi da nikad ne mogu spoznat očevu ljubav u ičem što se loše događa. Oni misle da je sve od vraga. Ne, to je kroz vraga. Vrag isto nije svjestan jer ne može spoznat ljubav. On je samo korišten kroz svoje zlo. Ali sve je od Boga. Ali sve je od Boga. Blagoslovljeno ime Isusovo. Je li ovo možete razumjeti? Naravno da jedva možete, iako ste već dugo podučavani. Dobro, sad kad imamo okvir za razmišljanje, idemo u tekstove, pa ćemo bolje razumjeti. Potresna iskustva se događaju u drugom životu. Točka. To je naslov. Potresna iskustva događaju se čestitim ljudima kako bi mogli odbaciti zemaljske i svjetovne preokupacije, ono čime se zaokupljaju, koje su stekli dok su živjeli u svijetu i kako bi se zle i lažne stvari mogle ukloniti. Dakle, potresna iskustva služe za pročišćavanje duše. To je uloga ili svrha i cilj patnje i boli, kao i bolesti. To nije jedini način kako se čovjekova duša može pročistiti. Drugi, bolji, manje bezbolan je služenje u ljubavi. Ali moraš biti na toj razini ljubavi u služenju da te ta ljubav kojom služiš pročišćava od zle ljubavi gdje hoćeš vladat i da tebi služi. Blagoslovljeno ime Gospodnje. Zašto se dakle čestitim ljudima, to su oni koji nisu ubili nikoga, događaju ružne stvari ili potresne stvari? Zato što oni nisu svjesni da njihovo zemaljsko opredjeljenje, svjetovan život, u stvari nije ono što je po volji Božjoj. I da ih to usmjerenje u stvari okreće od neba i zatvara im put u nebo. I također nisu svjesni, a to ste većina vas u crkvama koji živite normalan život, što vam ja govorim već godinama, ali me ne slušate i tako su pune crkve i na drugim mjestima i zato skoro niko nema službu. I također niste svjesni da ste zbog toga u mnogim zlima i otud obmanama koje također sprječavaju nebo ili Duha Svetoga da se očituje. I prepušteni sebi nigdje ne bi došli i zato stiže pomoć. Pomoć su potresna iskustva. Molim. Ja sam mislio da su oni od vraga. Ne, oni su kroz vraga. On jadan isto nije svjestan čemu služi. A kužiš? On je sav usmjeren da ti učini zlo, ali on nije svjestan ko se igra s njime. Dobro, je li imamo amen? Amen. Da vidimo je li ima neko za sad svjesnosti. Amen, neki imaju, neki imaju. Evo svileni su na poziciji. Dobro. Slušaj. Potresna iskustva događaju se čestitim ljudima
kako bi mogli odbaciti da im pomognu. Mislim, vama je jasno koliko ste vi puni ovoga o čemu govori, a ja vas osobno ne smatram lošim ljudima, relativno lošim. Međutim, vi se ne uspijevate otrgnuti od onoga što vas odvaja od neba, ovdje duha svetoga i svega po duhu svetome, a to je sila i darovi, što vam omogućuje službu, koju baš zbog vaših svjetovnih i zemaljskih preokupacija i njima pripadnom zlu i obmane, vi ne možete primiti, niti se kroz vas mogu očitovati. Potresna iskustva događaju se čestitim ljudima kako bi mogli odbaciti zemaljske i svjetovne preokupacije koje su stekli dok su živjeli u svijetu. Dakle, sad govori kad ljudi umru, ali ti u toku noći kad tijelo spava isto umreš, pod navodnicima, umreš svaku večer, jer tijelo sad ne sudjeluje. Kad umreš, tijelo ne sudjeluje trajno. Kad legneš, tijelo ne sudjeluje privremeno, ali je isti zakon. Iako će on kasnije to i konkretno povezati sa snovima, samo da vam dam poveznicu. Ovo se lako shvati kad razumijete da je unutarnji čovjek stvarni čovjek i da je stvarni život unutarnji život, unatoč prividu da živiš u svijetu. Ti u stvari živiš u duhu, a odražavaš se u svijetu. Pazi. I koje su stekli te preokupacije dok su živjeli u svijetu? Ili ti ga dok su živjeli u danu? Znaš, ti u danu živiš u svijetu dok si aktivan u tijelu. Kad legneš ne živiš u svijetu, a tijelo spava, ti si u duhovnom svijetu. Ista je poveznica. I kako bi zle i lažne stvari mogle ukloniti. Slušaj, stvarajući prostor, dakle tim iskustvima se stvara prostor. Kad se ovo otkloni, što smeta, onda se stvara prostor. Kako ti nećeš sam otkloniti jer nisi na toj razini ljubavi pa ne želiš, onda ti on pomaže kroz potresna iskustva. I to se zove zemljotres ili potres. Znate. I pazi, stvarajući prostor za dotok dobrih i istinitih stvari s neba od gospodara. I sad pazi, dok si ti u ovoj krivoj ljubavi, bio ti čestit ili ne, i time usmjeren od neba i otud prijanjaš u zlo i neistinu, nebo ne može u tebe i kad umreš ti ne možeš u nebo. Jer nebo u koje ideš je nebo u tebi s kojim si došao. A nebo u tebi su istina i dobro, a oni nemaju mjesta dok si u zlu i neistini, a u zlu i neistini si dok si u svijetu, a time si u svijetu okrenut od neba i od gospodara i kad umreš sa svijetom u sebi ideš u pakao ili u nižu zemlju ili u duhovni mračni prostor i onda ti slijede potresna iskustva. I paklovi su puni potresnih iskustava jer su ti potresi način da se ljudi očiste od onoga što ih drži u paklu i ostaće u paklu dok se ne očiste. I jedan od medija putem kojih se utječe na čovjekovog unutarnjeg čovjeka jest san. I pazi, je li ovo vama zanimljivo? Nisam vas ni pitao. Zvuči zanimljivo, je li tako? Ok. I kako bi se zle i lažne stvari mogle ukloniti, stvarajući prostor za dotok dobrih i istinitih stvari s neba od gospodara i stvarajući uvjete za njihovo prihvaćanje. Dakle, potresnim iskustvima, udarcima sudbine, nepovoljnim okolnostima, ili recimo ovdje Nabukodonozor je doista poludio. To isto potresno iskustvo. Ali mu je pogodovalo da dođe k zdravlju kojeg nije imao dok je bio u svojoj kući palači miran i zadovoljan. On je mislio da je normalan, a u stvari je bio luđi nego kad je bio lud i hodao na četiri noge i kosa mu je porasla i nokti mu izašli ko orla i jeo travu ko govedo. Stoga je on poludio da ozdravi i to je potresno iskustvo. Da, ali mi smo mislili da je to od vraga. Dobro ste mislili, samo ti se mora promijeniti, o ne znam kako se to zove, kroz vraga. I pazi, i stvarajući uvjete za njihovo prihvaćanje, jer mnogi neće prihvatiti što istinito i dobro, dok ih ne potrese. Ne možemo biti podignuti u nebo
prije nego što se ovakve stvari uklone jer nam smetaju i ne slažu se s nebeskim vrijednostima. To sad važi dok je duša u tijelu, a ona je duhovno biće i kvalitete i okruženja što se tiče i ekipe je u nebu i paklu dok je u tijelu. Jer neko je okružen demonima, neko je okružen anđelima i kad odloži tijelo što može biti danas, ide k svojoj ekipi, ide u svoj kart. Stoga nas udaraju potresna iskustva i dok smo u tijelu, i dok tijelo spava i kad odložimo tijelo. Ali svrha i cilj su isti. I dobro ovo znate. To vam je knjižica broj 5. Uzrok, svrha i cilj ljudske patnje, nesreće i boli. Knjižica broj 9, nastavak te, samo vezano za bolest. I stvarajući uvjete za njihovo prihvaćanje nebeskih vrijednosti, dakle. Ne možemo biti podignuti u nebo prije nego što se ovakve stvari uklone, jer nam smetaju i ne slažu se s nebeskim vrijednostima. I sad to je općenito, sad nam je dao okvir i pravilo. E sad ide objašnjenje. Neki ljudi su slomljeni strahovima. I sad sam ja preveo to poglavlje koje objašnjava kako su neki slomljeni sa strahovima. To je u nebeskim tajnama 4.9.4.2. Dok sam bio tamo, čuo sam u jednoj od soba buku kao da su neke osobe s druge strane zida pokušavale provaliti, a oni u sobi bili su prestravljeni zvukom, vjerujući da su to lopovi. I rečeno mi je da se oni koji su ondje drže u takvom strahu kako bi se mogli odvratiti od zla, jer je strah za neke sredstvo za popravak. I onda ti u snu bivaš prestravljen. I onda ti u drugom životu, a sve to unutarnji čovjek, misli, tebe jasno da ti uho nije prestravljeno dok duša nije u njemu. Mislim, odi vidi tamo u grobu, pa je li vidiš je se uho plaši ako kažeš bu. Ali ako kažeš bu, a duša u tijelu, ti ćeš se prepasti. Čekaj. Jesi ti upravo rekao da se neki popravljaju strahovima? Točno to sam rekao. Dakle, nema ništa u stvaranju, a stvaranje i duhovno, i prirodno, ili materijalno, bilo zlo ili dobro, jer zlo nije dobro i dobro nije zlo. Ali zlo služi dobro. Dakle, ništa od zla što Sotona čini ne bi učinio da nije manipuliran od strane gospodara Boga, da to što čini može služiti dobro. Vi ćete nakon ovog toliko biti prosvjetljeni, važi za vas u crkvama, da danas nećete morati paliti svjetlo u kući. Uštedjet ćete na struji. Volim ateis, a vi me možete slobodno držati za riječ. Kad bi sad stao, već bi se proročanstvo ispunilo. Nemojte se začuditi ako se nekome u potvrdu ovoga upali samo svjetlo. Samo će vam se svjetlo upaliti. I pazi, neki ljudi su slomljeni strahovima. Što je slomljeno u njima? Pa njihovo zlo. Njihova kriva ljubav. Neki tako što su napadnuti zlim stvarima koje su učinili u svijetu, možemo reći u danu. Jel imate poveznicu? Nije teško. Duša kad tijelo spava, umire na jedan način, ako to razumijemo da je tijelo odloženo. Samo je odloženo privremeno do sutra ujutro. Kad umreš, odloženo je trajno, ali isti princip. Stoga su neki u snu napadnuti stvarima koje su činili u svijetu u danu, a neki će biti napadnuti u onostranom ako nisu reagirali u ovom svijetu na potresna iskustva. Što i za, slušaj, napadnuti zlim stvarima koje su učinili u svijetu i lažnim, neistinitim stvarima koje su mislili u svijetu. Ako vi mislite da se lažne doktrine neće vratiti ovima u crkvama, u onostranom, ako prije ne prime čistu istinu, vi krivo mislite. Nema ti na nebu sa lažnom doktrinom, to ometa.
Nitko od kršćana, tko je u lažnoj doktrini, ne može na nebo dok ne odustane od toga. Nema na nebu lažne doktrine. Znate, vi koji ste u crkvama, ne idete vi na nebo jer zazivate Isusa kad umrete. Matej 7:21-23. Morate biti u dobru i u istini. Čak ako ste u dobru nekoj vrsti, a u neistini, zbog lažne doktrine vaše crkve, vi ne možete na nebo. Vi ste u mraku i morate se osloboditi neistine i to će vam se događati kroz potresna iskustva. I to se u pismu naziva opustošenje. Ali nitko ne zna što to znači. I riječ je puna toga. Na engleskom je vastation, vastate. Opustošenje. Čistiš se od onoga što je zlo i lažno. Da se otvori prostor za ono što je dobro i neistinito. Znate, kad bi vi samo znali u kakvom su mraku ljudi u crkvama, vi bi bili prestravljeni. Ali oni misle da su na svjetlu. Primite k znanju, nitko iz niti jedne crkve u kršćanstvu, tko ima dobro srce, ali je u lažnoj doktrini, ne može ući u nebo dok je u lažnoj doktrini. Jer na nebu nema lažne doktrine. Ona je nepodnošljiva. A on se ne može na silu trenutno osloboditi toga jer bi umro, jer bi mu se oduzeo život, jer on te neistine oživljava sa preostalim zlom u sebi kojeg nije svjestan. I on će mora dugo doživljava potrese i biti opustošen dok se u slobodnoj volji toga ne oslobodi. I to danas učimo. Bolje ti se odmah osloboditi tako što ljubiš istinu. Znaš. Možete slobodno, ovo vam je amen, ovo vam je aleluja, ovo vam je ja o meni, Isuse pomagaj dok još ima vremena, ono hitno pomagaj. I pazi, ovo je prvi put da ja govorim o ovome, prvi, nikad nisam govorio o ovome, nikad. Ja ovo znam 25 godina. Zato malčice ne tugujem kad neki od vas udara, jer će vam dobro doći. Malo potresnih iskustava. Svima nam dobro dođe. Malo nas ono znaš. Bolja ti je dioptrija nakon toga. I pazi, neki ljudi su slomljeni strahovima, neki tako što su napadnuti zlim stvarima koje su učinili u svijetu i neistinitim stvarima koje su mislili u svijetu. Što izaziva tjeskobu i grižnju savjesti. Neki su slomljeni duhovnim zatočeništvom koje je neznanje i lišavanje istine, ujarmljeno sa žudnjom za onim što je istinito. Dakle, dolazi jedno s drugim, pa ti se nudi jedno i drugo, pa vidiš da ovo loše, pa lakše prihvatiš ono što je dobro, koji u svijetu. Neki putem snova, e sad govori o duhovima umrlih. I to je jedan od načina kako anđeli utječu na duše koje su tvrde volje i ne žele se promijeniti. Oni utječu na njih kroz fantazije u kojima žive, koje se mogu zvati snove. Neki putem snova, neki putem stanja na pola puta između jave i slikovitog sna. To je kako se utječe na ljude da bi odbacili, molim vas da razumijete, nije teško, svrhu ovoga. Kad razumijete svrhu, a to je jako jednostavno, onda najprije shvatite što se događa u danu, knjižica broj 5, sa neugodnim iskustvima, pa onda razumite da se na taj način ne utječe na tijelo, nego na dušu koja živi u tijelo, ne na materiju, nego na dušu koja ljubi materiju. I onda samo to prenesite u onu stranu kad odložite tijelo i onda isto prenesite tijekom noći kad tijelo spava. Sve je isto, samo se malčice mijenja okruženje, medij se mijenja što se tiče tijela. I pazi, nastavljamo dalje. Duhovna iskustva 4.2.7.
Neki se putem posebne milosti pripremaju putem dubokog sna, a u snu uznemirujućim snovima. Volimo ti su. Dakle, Nabukodonozor je bio pripremljen za ono što će mu se dogoditi. Ali je bio i upozoren, nije mu se moralo dogoditi. Ali nije reagirao na upozorenje, zato mu se dogodilo. Kad mu se dogodilo, uz opomenu i upozorenje i najavu da će mu se dogoditi, kad je iskustvo proizvelo promjenu, onda se to što je dozvalo to neugodno iskustvo otklonilo i prostor se oslobodio da primi ono što je nebesko, i onda je on sad bio podignut i onda se njegovo unutarnje stanje promijenilo i on je sad mogao nastaviti živjeti sretan i miran, ali ovaj puta doista duhom prožet, a ne prije paklom prožet. Kad kažem duhom, misli se na Duha Svetoga. Bio je jedan koji je stalno govorio samo šutim i govorim, i to dosta često. Na pitanje što je to, nije dao nikakav drugi odgovor. A od drugih sam čuo da je bio pušten u san, dakle nekome je pušten u san, a naučili su me da se neki puštaju te snove i podvrgavaju se pročišćavanju putem snova. I možda također i kratkim buđenjima, sve dok se ne oslobode maštarija koje su nosili sa sobom. Dakle, ovako bi to moglo biti. Čovjeka, to vam je, evo ovako, ovako. Ljudi obično idealiziraju, idealiziraju druge ljude, idoliziraju druge ljude. I onda se dopusti da ih ti ljudi povrijede, razočaraju, ostave, i onda se oni razočaraju ljude. I to je potresno iskustvo. Svrha toga je da ne idealiziraš ljude. I neki to neće nikako skužit dok im se to ne dogodi. Jeste shvatili? Onda se nekima postepeno ruši sve što su voljeli u svijetu dok im se ne zgadi svijet. Svrha toga je da shvate da ne bi trebali ljubiti ili idolo idealizirati svijet. I ako to ne riješiš u svijetu, u tijelu, pomaže ti se u snovima, ako ni tu ne riješiš, završiš u paklu, pa ćeš tamo biti potresen dok se ne oslobodiš toga. Jeste samo, ne moraš ići tim putem, ali obično ljudi baš hoće težim putem. Nebeske tajne, 1108, to ćemo čitati u paketu, jer sam preveo cijeli paket, pa idemo polako do tamo. Volimo te Isuse. Malo sam si uzeo vrijeme, pročitat ćemo da shvatite, pa ćemo onda prokomentirati Danielov san, ili ti ga Nabukodonozorov san, kojeg je Daniel protumačio, pa ćemo dokazati slučaj. Nebeske tajne 6.9.8. Osim pakla, ili ti ga stanja duše u paklo, postoje i opustošenja. Opustošenja su uklanjanja onoga što je zlo i neistinito u duši, time pakla u duši, s kojim čovjek uđe u duhovno ili s kojim legne u krevet da bi spavao. Osim pakla postoji opustošenja o kojima ima mnogo toga u riječi, jer kao posljedica stvarnih grijeha čovjek nosi sa sobom u drugi život ili u san bezbrojna zla i laži koje nakuplja i spaja sa sobom. Tako je i s onima koji su živjeli čestito. Mislim, vama je jasno da će ovo u crkvama teško prihvatiti, ali ne brinite, objavit će im se u onaj dan. I sad ovo nije teško shvatiti, jer vi vidite da su ljudi crkvi koji se trude, koji su dobri ljudi, vole svoju djecu, vole svoje unuke, trude se, živjeti evanđelje za žene i za muškarce, i trude se, znate. Oni su isto puni zla, to vam je jasno. I to se neće samo otkloniti, to vam je isto jasno. Ništa se neće dogoditi u trepta oka, kako neki misle. To se neće dogoditi. Događa se na isti način koji na zemlji, uz poštovanje slobodne volje, a to su potresna iskustva kad već nećeš prihvatiti riječ i u slobodi volje u ljubavi vršiti. I pazi, i onda kaže, prije nego što oni, tako i s onima koji su živjeli čestito,
prije nego što oni mogu biti uzneseni na nebo, njihova zla i laži moraju se raspršiti. A to raspršivanje se naziva opustošenje. Postoje mnoge vrste opustošenja, te duža i kraća razdoblja opustošenja. Neki su uzneseni na nebo u relativno kratkom vremenu, misli se na one koji su pustošeni, a neki odmah nakon smrti, ovisi naravno koliko je doveo sa sobom zla i neistine. Volimo te Isuse. E sad govori o jednoj specifičnoj vrsti opustošenja, a to su ljudi koji su obmanuti, Izaja 5.20, Nebeske tajne 7.1.2.2. To su oni koji su u lažima i nazivaju istine lažima, a laži nazivaju istine. Znači, istine nazivaju lažima, a laži nazivaju istine. I to je tako jer su oni u suprotnome. Dakle, čovjek koji je u neistini, on svoju neistinu naziva istinom, a ono što me protivno naziva laži. Razumijete taj dio? I tako vam je u svim crkvama. U kršćanstvu je jedan poseban fenomen. Svi su u drugim crkvima od Sotone i svi se mole za druge da se prosvjetle. Pretpostavljaju da su oni prosvjetljeni i da su u Duhu Svetome. I to je jedan fenomen koji dokazuje slučaj, da ne ulazimo sad tko je u istini, tko nije. Ono što vi morate znati, da nema na nebo sa zlom i neistinom. Moraš se pročistiti. I to ne da će ti neko otet, jer to bi bio sud i prisila, i stoga smrt jedne vrste tvog života, nego te se stavlja u stanja gdje ti to spoznaješ ugodnije ili bolnije i sam odustaješ. I u mjeri u kojoj odustaneš i brzinom kojoj odustaneš, pakao se mijenja za nebo. Dobro zauzima mjesto zla, a istina zauzima mjesto neistine. Volimo te Isu, idemo dalje. U ovim, bla bla bla, preskačem. Dakle, sad izvodi neke stihove, nema veze, i Svetog pisma, mi to ne znamo da govori o tome. Tu je opisan napad čestitih lažima u drugom životu i također izložen način na koji su napadene. Sad ovo je vrlo, vrlo važno. Dakle, da bi se promjena inicirala, mora biti sukob u kojem čovjek spoznaje. Zato ja uvijek kad je neki otpad kažem da otpad koristi tri božanske svrhe. Znači, broj jedan, ističe ili naglašava što je dobro i istinito, zato što je nasuprotan i onda je kontrast i bolje vidimo. Onda jača što je dobro istinito, zato što je protivan i napada. I onda pročišćava, to nam je tema, što je dobro istinito, jer u nas, ljudski duše, imaš puno zla i nečistoga koje se tim putem izvlači van. Stoga tek kad je napad, ti vidiš kakav si. Ja nekad sam iniciram napad da bi vas potakao da se izrazi. A onda oni misle da ih napadam, ne nego te spašavam. Nekad napad dođe spontano, nekad ga ja iniciram, ali u svakom slučaju te napadam u tvom lošem stanju. Jer vidim da sam nećeš shvatiti, da se ne želiš promijeniti. I da bi ostao tako do neba ili do pakla, do duhovnog svijeta. I onda ne bi mogao na nebo s time, jer to zatvara put nebeskome. Moraš biti oslobođen toga. Jer imamo sliku i to. I sad pazi, jako zanimljiv proces. Dakle, ovim stihovima je opisan napad čestitih lažima u drugom životu i također je izložen način na koji su napadane. Važi za drugi život i za snove. Takvo je uznemiravanje dopušteno sa ciljem da se laži mogu ukloniti i usaditi istine, što nikako ne može biti učinjeno bez napada. Jer nakon smrti prijanjaju uz čovjeka i nalaze se u njegovim sjećanjima, sve što misli u svijetu, njegove namjere, sve od njegove volje, njegova govora i njegova djelovanja, jer ništa nije izbrisano. A budući da je to tako, mora biti da se uz njega priljepe stvari prljave i nečiste, a također i zle i lažne iz njegovog života u svijetu. I koji uzrokuju da se istine koje je čovjek također naučio i dobra koja je upio sakriju ili da idu u mrtvi kut. Jer istine i dobra ne mogu izaći na vidjelo među takvim stvarima.
I zato prije nego što se istine i dobra mogu pojaviti i čovjek se tako poveže s onima koji su na nebu, potrebno je da se ta zla i laži razotkriju kako bi ih on mogao vidjeti, spoznat i tako naučiti što je istina, a što dobro. I to se nikako ne može učiniti bez borbe sa zlom i lažima u sebi, a ta se borba doista odvija. Zli duhovi pobuđuju laži i zla, a anđeli opravdavaju te istine i ta dobra, ako je cilj bio dobar, i usađuju istine. To čovjek doživljava kao da je u njemu samome, kao što je slučaj s kušnjama u čovjeku, koje se ne osjećaju drugačije nego kao da su u njemu, a ipak je to borba anđela sa zlim duhovima izvan njega. I da je to tako, dano mi je da znam sa sigurnošću iz mnogih iskustava. To je rečeno kako bi se znalo zašto se napadi, uznemiravanje ili zaražavanje lažima događa kod onih koji su iz duhovne crkve. Jer o njima se govori u ovim stihovima, kao i onima koji slijede. I to vam je razlog zašto se neprestano dozvoljavaju uznemiravanje u crkvi. Bez toga ili tog kvasca promjena ili ne bi bila moguća ili bi bila vidno usporena. I to vas naučavam već od početka, od kad me znate. Pa onda uvijek pozdravljamo takve napade, pozdravljamo takve zaraže, pozdravljamo takva uznemiravanja, jer oni iniciraju promjenu. Prijeko potrebno da se istina prema dobru utvrdi, a da se neistina prema zlu očisti ili rasprši. Idemo sad na dio nebeskih tajni koji je u cijelosti posvećen doktrinalno, ne kao tumačenje stihova ovoj teme, a onda ćemo i sa time završiti. To su nebeske tajne, čitat ćemo od 1106. odlomka do 1113. U vezi sa opustošenjima. Dakle, još jednom moram reći ili naglasiti, evo sad je bilo ovdje je sad prije Swedenborg komentirao jedan stih. Jako puno je u riječi govora o ovome, ali nitko to ne vidi prirodnim očima. Ne zna o čemu se radi. Jako puno toga ne bi bilo ni zapisano o ratovima da ne govori o tome. Jako puno toga zapisano nema nikakvog smisla dok se ne zna da govori o tome. Svi ti detalji o tome, razaranjima i opustošenjima i haranjima, nema nikakvog smisla. Koju ti korist imaš od toga? Osim ako se zna o čemu stvarno govori. Dobro, idemo po redu, ćemo pročitati. Postoje mnoge osobe koje su tijekom, dakle čitat ćemo nebeske tajne 1106. Postoje mnoge osobe koje su Emanuela Swedenborga, koje su tijekom svog života, ja sam ovo čitao prvi puta 2004. dok sam bio u Grčkoj. Tad sam prvi put ovo čitao. Postoje mnoge osobe koje su tijekom svog života na ovom svijetu iz jednostavnosti i neznanja upile laži vjerskih uvjerenja, a ja dodajem, a takvih su pune crkve, to jest takvih je najviše u crkvama, a ipak su imale neku vrstu savjesti u skladu s načelima svoje vjere, hoće reći namjere im nisu bile loše, uočite to. I nisu poput drugih živjele u mržnji, osveti i preljubu, to znači nisu bili odlučeni zli ljudi. U drugom životu ove osobe, a ja dodajem tako smo počeli i u ovom životu. Znate, one se pitaju, dobro, što sam ja Bogu skrio? Puno toga, samo ne znaš. Ti si svjestan tih svojih nekih dobrih namjera, to je sve što si svjestan. Niti si svjestan lažne doktrine, ni svjetovnog prirodnog opredjeljenja, ni vlasti tijela na tvojom duši. Ničeg nisi svjestan. Što sam ja Bogu skrivio? Ništa, ljubite i pomažete, jer se sam ne bi mogao izvući. I pazi, u drugom životu ove osobe ne mogu biti uvedene u nebeska društva sve dok ostaju tim lažima, jer bi ih onečistile.
Mislim, vama je jasno, recimo, kad u našu zajednicu dođe neki protestant i on vjeruje u vječno prokletstvo. Mislim, vama je jasno da je on, ti njega vidiš, znači on ono skoro izgleda ko oni čistači ulica koji su obučeni u naranđasto s onim, onim da svijeti da ga ne pogodi auto. Znači on tako odskače. Mislim, vama je jasno da on niti se može uklopiti, niti može dati, primiti ljubav. To ono zuji, struže, tuli, pišti, ono. Jer vi mislite da takvi mogu ući na nebo? Mislim, vi mislite da će on ući na nebo s takvim lažnim uvjerenjima? Jer je imao dobre namjere, jer je volio svoga unuka. Ja vam moram reći da vi jako jednostavno, priprosto razumijete tajne Kraljevstva Božjega. To vam tako ne funkcionira. I pazi, u drugom životu ove osobe, a nitko nije rekao da nema dobre namjere, ne mogu biti uveden ili da je odlučeno zla osoba, to znači da se ne trudi, ne mogu biti uvedene u nebeska društva sve dok ostaju u tim lažima jer bi ih onečistile. I stoga se neko vrijeme drže na nižoj zemlji. To se spominje u pismu, niža zemlja. Kako, to je, možemo reći, zona sumraka između neba i pakla. Kako bi se mogli riješiti svojih lažnih načela? Vrijeme koje ostaju tamo je duže ili kraće u skladu sa prirodom laži i životom koji je s njom sklopljen ili ti ga priljubljen. I prema stupnju u kojem su se potvrdili u svojim načelima. Jer imate ljude u crkvama koji vjeruju u vječno prokletstvo, ali nikad ne misle o tome, nikad ne raspravljaju o tome, nikad ne dokazuju da je to tako. Logično je da oni nisu toliko ogrezli u toj lažnoj doktrini kao neki koji to naučavaju, žele druge uvjeriti, žele pobiti ove koji naučavaju istinu da nema vječnog prokletstva. Razumijete da postoje razlike. E onda se toliko i vrijeme razlikuje koliko su oni u sumraku i trpe neugodna iskustva dok se ne oslobode tih neistina, jer neistina ne može na nebo. Mislim, vama jasno kaže da u grad ne mogu oni koji lažu. Laž je kad se izvadi iz osobe neistina. Neistina ne može biti gdje je svjetlo. I kaže, neki tamo pate teško, drugi ne. Te patnje su ono što se naziva opustošenje ili opustošenja o kojima se često govori u riječi. A kad je razdoblje opustošenja završeno, oni su uzneseni na nebo. I kao što su pridošlice poučene o istinama vjere, i to od anđela od kojih su primljene. Dakle, njih se mora pripremiti za nebo, a oni jadni misle da su već na nebu, a vjeruju u lažne doktrine i imaju dobre namjere, ali nisu nešto jako uznapredovali u ljubav, jer da jesu, ljubav bi ih iznutra prosvjetla. Sljedeći odlomak je 1107. Dakle, da ponovim, sve ovo važi na zemlji, u tijelu, u toku noći, dok spavamo, kad tijelo odmara, i nakon smrti, kad je tijelo trajno odloženo. Jer se radi o unutarnjem čovjeku. On je u neistini i on je u zlu, a ne tvoje koljeno ili tvoja hrskavica u nosu. Ima nekih koji su vrlo voljni da ih se opustoši i tako se riješe lažnih načela koja su sa sobom donijeli sa svijeta. Zagrade. Nitko se ne može riješiti svojih lažnih načela u drugom životu osim vremenom i putem sredstava koja im je gospodar osigurao, a to su potresna iskustva. Dok ove osobe ostaju u nižoj zemlji, gospodar ih čuva u nadi, u izbavljenje i u mislima na cilj koji je na vidiku, a to je da se mogu izmijeniti i pripremiti za primanje nebeske sreće. Nema nebeske sreće dok si u neistini, jer je neistina u stvari radio prijemnik za zračenje iz pakla. Stoga nema sreće dok krivo misliš. Znate, to si možeš slobodno zaboraviti, rekao bi Norville Hayes. To u stvari možeš kompletno zaboraviti da će se to dogoditi. I pazi, odlomak 1108. Neki se drže u srednjem stanju između sna i buđenja i misle vrlo malo, osim kad su kao budni, što se događa sa izmjenama, i tad se kao mijenja se
stanje i tad se sjete što su mislili i učinili u životu tijela i opet se vraćaju u srednje stanje između budnosti i spavanja i na taj način se oni pustoše. 1109. Oni koji su se potpuno potvrdili u lažnim načelima ili lažnim doktrinama, svedeni su na potpuno neznanje, dakle potpuno otupe, a zatim su u mraku izbunjenosti. Tako da kad samo razmišljaju o stvarima u kojima su se utvrdili, osjećaju unutarnju bol, misli se o lažnim doktrinama. Ali nakon što prođe neko vrijeme, oni su baš zbog toga kao iznova stvoreni i prožeti su istinama vjere. Možemo zaključiti, dakle, ako ćemo shvatiti ovo što on govori kao istinu, da se tim pustošenjima pomaže ljudima koji su vlastitom krivnjom prihvatili neistine zbog toga što nisu ljubili istinu, da im se pomaže da se oslobode toga i da namjesto toga prime istinu koja je preduvjet da bi živjeli u dobru, koja je preduvjet da bi mogli biti u nebu. Volimo te, Isuse. 1110. Onima koji su preuzeli pravednost i zasluge zbog svojih dobrih djela, kao da su svojom snagom, ne da oni nisu činili dobra djela, nego kao da su svojom snagom činili dobra djela, a ne bi mogli jer je sva snaga za dobra djela od gospodara i iako mi činimo dobra djela, mi mu to moramo priznati. I onima koji su preuzeli pravednost i zasluge zbog svojih dobrih djela i tako su pripisali djelotvornost spasenja sebi, a ne gospodaru, i njegovoj pravednosti i zaslugama, i o tome su se utvrdili u mislima i životima, u onom svijetu njihova načela laži pretvaraju se u fantazije, tako da im se čini da sijeku drva. I to je upravo onako kako im se čini. E sad ovdje imamo direktni, dakle, opis jedne vrste sna. Dakle, iz takvog stanja oni su upričinili fantaziji i za njih je to potpuno stvarno. Ovdje kao da sijeku drva. Zato je na plakatu seminara zakon dijela i zakon vjere čovjek koji sječe drva. I onda je to njima stvarno i kroz to iskustvo se oni pripremaju za odustajanje od tih lažnih stavova i uvjerenja da bi mogli promijeniti, onda ovo odbaciti, usvojiti ono što je ispravno, živjeti božansku pravednost, božanski čine dobro, priznavajući njemu da je on u stvari snaga kojom to učiniš i onda omogućiti sebi da uđeš u nebo. I razgovarao sam s njima, dakle ovi koji cijepaju drva, režu, kad su zaokupljeni svojim radom i kad ih se pita jesu li umorni, oni odgovaraju da još nisu postigli dovoljno posla da bi mogli zaslužiti nebo. Kad sijeku drvo, čini se da je ispod drva nešto od gospodara. Dakle, kao da je drvo zasluga koju dobivaju. Što se više gospodara pojavljaju u šumi, dakle dok režu, to duže ostaju u ovom stanju. Ali kad ta pojava počne nestajati, dakle da je to od gospodara, to što oni tako razmišljaju i čine ili režu drva, e onda je njihovo pustošenje blizu kraju. Na kraju postaju takvi da i oni mogu biti primljeni u dobra društva, ali još uvijek dugo osciliraju između istine i laži. Gospodar se jako brine o njima jer su živjeli poslušnim životom. On im s vremena na vrijeme šalje anđele. I to su oni koji su u židovskoj crkvi bili predstavljeni drvosječama i onda navodi još u 9.23 i 27. Idemo, imamo još dva odlomka. 1111. Oni koji su živjeli dobrim građanskim i moralnim životom, ali su se uvjerili da svojim djelima zaslužuju nebo, to je većina naroda, i vjerovali da je dovoljno priznat jednog Boga kao stvoritelja svemira, da je on ima nešto ili Bog je iznad i sve stvorio, u drugom životu njihova su lažna načela pretvorena u takve fantazije da se čini kao da kose travu. Dakle, to je što oni maštaju, možemo reći sanjaju. I zovu se kosilice trave.
Hladno im je i pokušavaju se ugrijat ovim košenjem. Ponekad idu okolo i raspituju se među onima koje sretnu hoće li im dat malo topline, što duhovi doista mogu učiniti. Ali toplina koju primaju nema nikakvog utjecaja na njih jer je vanjska i ono što žele je unutarnja toplina i zato se vraćaju svome košenju. I tako dobivaju toplinu svojim radom. Osjetio sam njihovu hladnoću. Uvijek se nadaju da će biti uzneseni na nebo. A ponekad se zajedno savjetuju kako bi se mogli predstaviti svojom vlastitom snagom. Budući da su ovi ljudi činili dobra djela, oni su među onima koji su opustošeni. I nakon, ili na posljedku, nakon što prođe neko vrijeme, dakle ove torture pustošenja, oni su uvedeni u dobra društva i poučeni su. Uočite da u konačnici moraju biti poučeni. I da pouka prethodi ispravljanju kojih vodi u ispravan način života, koji je za njih trajno iskustvo i takav im omogućuje da žive u nebu. Imamo još dva odlomka. 1112. A one koji su bili u dobrima i istinama vjere i iz njih stekli savjest i život ljubavi, gospodar uzima na nebo odmah nakon smrti. I onda 1113. Postoje djevojke, to su mlade cure, koje su namamljene na bludništvo i tako uvjerene da u tome nema zla, jer su u drugim pogledima ispravnog stava. Ove, a vjerujte mi da takvih ima, budući da još nisu u dobi da bi mogli znati i suditi o takvom životu, imaju sa sobom učitelja, prilično strogog, koji ih kažnjava kad god u mislima probiju u takvu razvratnost. Njega se jako boje i na taj su način opustošene. Dakle, ovdje kaznom i strahom. Ali odrasle žene koje su bile bludnice i mamile druge žene ne prolaze kroz pustošenje, već su u paklu. Zašto? Zato što u takvom stanju nisu onda prijemčive za dobro istinu. Volimo te Isus, za njih je onda drugačiji pristup. Ja vjerujem da ste iz ovog mogli shvatiti, prilično je jednostavno, na koji način i putem kakvih iskustava se ljude koji to sami ne bi mogli, ne mare, ne znaju, pustošenjima uvodi najprije u spoznaju, kroz nju u dobro i kroz to u nebo, jer nebo je ono što su istina i dobro u čovjeku, ili ti ga čovjek ulazi u nebo kroz istinu i dobro. Neće nitko ući u nebo dok je u zlu i neistine. I srazmjerno tome koliko on ustrajava u tome, srazmjerno tome on zatvara sam sebi put u nebo. Isto je za ljude u tijelu svijetu, isto je za ljude u svijetu dok spavaju i isto je za duhove koji su odložili tijelo tijekom smrti. Idemo sad proći još Danielovo četvrto poglavlje. Ono je dosta zanimljivo. Naravno, ono zaslužuje pažnju i zbog tumačenja, ali ovdje je više zbog potresnog iskustva. Dakle, njegovo potresno iskustvo je počelo u snu, proslijedilo je u tijelu, to jest duševno potresno iskustvo. On je to mogao izbjeći, ali nije poslušao, nastavio po starome i dogodilo mu se što mu je bilo objavljeno u snu. Dakle, Daniel četvrto poglavlje. Ja, Nabukodonozor, življah mi, uočite da imamo zlog i oholog vladara. I da on živi mirno i sretno dok su mu sve okolnosti povoljne. I to je stanje dosta ljudi koji dok ih ništa ne boli i dok imaju dovoljno eura jer su u sezoni, onda oni misle da su dobri i da je sve u redu. Ali izda ih život u kojem ne služe. Oni su u paklu, svejedno. I dobro je da ih udari. Ne trebate ih žaliti, trebate navijati. Znate, jer možete ovo shvatiti.
Nema im druge pomoći. Oni ne bi nikad to sami promijenili. Dok ih ne boli i dok su materijalno sigurni. I zato ih udari točno tu. Možete slobodno amen. O, to vam je velika, važna istina. Ja Nabukodonozor življah mirno. Nabukodonozor kao kralj babilonski predstavlja vladajuću ljubav u onih ljudi koji su u oholosti i samoljublju. Koji misle da su oni ti koji su razlog uspjeha, da su oni centar svijeta. To su svi oni kojima Krist nije gospodar. Bili oni u crkvi ili ne. Koji biraju upute koje će vršiti, tako da te upute podupiru njihovu vladavinu. A ne podlažu se u cijelosti da Krist ima potpunu vladavinu. Znate. Ja Nabukodonozor življah mirno u svoj kući i sretno u svoj palači, kad vidjeh sanju koja me uplašila, utvare i viđenja što su mi se na mom ležaju vrzla po glavi, uznemiriše me. I naredih, nek mi pozovu sve mudrace babilonske da mi kažu što sanja znači. Dakle, mi se ovdje nećemo fokusirati na tumačenje, tome ću posvetiti drugi dio ovog seminara, naziva tumačenja snova. Dođoše gataoci, čarobnjaci, zvijezdari, tumači znakova, i ja im rekoh svoju sanju, ali oni mi ne znadoše reći njezino značenje. Tad dođe preda me Daniel, koji je nazvan Baltazar, prema imenu moga Boga, i u komu prebiva duh Boga Svetoga. Ja mu pripovjedih svoju sanju. Baltazare, i to je glavna, važna potema, to je da se snovi ili slike, to ćemo govoriti kod tumačenja snova, mogu pravilno tumačiti po duhu svetome. Ili od njega je pravo tumačenje, od oca po duhu. Baltazare, starješino gatalaca, znam da u tebi prebiva duh Boga Svetoga i da ti ni jedna tajna nije preteška. Evo sanje što je imah, daj mi njezino značenje. Evo viđenja što mi se na postelji vrzlo po glavi. Pogledam kad evo jedno stablo usred zemlje vrlo veliko. Stablo poraste, postade snažno, visina mu doseže nebo. Vidjelo se s krajeva zemlje. Je li vi znate da ovi obmanuti ljudi koji čitaju Sveto pismo prirodnim očima izdvaja ovaj stih da bi pokazali da je zemlja ravna, jer da nije ravna ne bi se stablo vidjelo s krajeva zemlje. Mislim, koliko moraš biti glup i dalje živ da tako misliš? Vidjelo se s krajeva zemlje. Stoga zemlja ima kraj. Krošnja mu bijaše lijepa, plodovi obilni, na njemu je bilo hrane za sve. U njegovoj sjeni počivaše zvijerje poljsko, na njegovim se granama gnjezdile ptice nebeske i svako se tijelo hranilo od njega. Ja promatrah viđenja što su mi se na moj postelji vrzla po glavi. Kad evo stražar, svetac, silazi s neba. Silnim glasom viče. Volim samo da otvorimo onaj dio iz Joba. Evo ga. Molim, Matis. Ok. Silnim glasom, dakle stražar, svetac, viče, posjecite stablo, okrešite mu grane, počupajte mu lišće, pobacajte plodove, neka se životinje razbjegnu ispod njega i ptice s grana njegovih. U zemlji ostavite panj i korijenje u gvozdenim i mjedenim okovima, u travi poljskoj. Neka ga pere rosa nebeska i travu zemaljsku neka dijeli sa zvijerjem poljskim. Neka mu se promijeni srce čovječe, srce životinsko nek mu se dade. Zapamtite ovaj dio. Naziva životinjama ili srcem životinskim svakoga tko želi vladat i ne prihvaća Krista za gospodara. On je sebi centar svijeta. Što god je učinio njegovo je, njemu hvala, slava i čast.
Mislim, tebi je jasno, prijatelju, da ti nisi normalan, to ti je jasno. I da to ludilo ovdje prikazuju slice sa stanjem kralja Babilonskog kad je poludio. Mislim, tebi je jasno da ti nisi svoj, ako tako misliš. A takvih je puno. I pazi, nek mu se promijeni srce čovječe, srce životinsko nek mu se dade, 7 vremena neka prođe nad njim. Tako su presudili stražari, tako su odlučili sveci. Slušaj, da sve živo upozna kako svevišnji ima vlast nad kraljevstvom ljudskim. On ga daje, tako su vam i vladari. On misli, ako je na vlasti, da je on sam došao na vlast. Ne, dobio si priliku da vladaš u ime gospodnje. Razumiješ? Ali oni misle da su oni sami na vlasti. Pogledaj ih što im se kroz povijest događa. I pazi. Slušaj. On ga daje da sve živo, ajmo 14. stih cijeli, tako su presudili stražari, tako su odlučili sveci, da sve živo upozna. Ovo je za tebe da ti upoznaš. Kako svevišnji ima vlast nad kraljevstvom ljudskim. To je otkrovenje, volimo te Isuse 1.5. On je vladar nad kraljevima zemaljskim. On ga daje kome hoće i postavlja nad njim najnižeg od ljudi. Ovo je sanja što je vidjeh ja, kralj Nabukodonozor, a ti, Baltazare, reci mi njezino značenje. Jer mi ni jedan od mudraca moga kraljevstva to ne može reći. Ti možeš, jer u tebi je duh Boga Svetoga. Taj duh Boga Svetoga nije vam osoba. To vam je duh Boga Svetoga. Znate, to nije osoba, nego duh Boga Svetoga. Koji je duh? Tad se Daniel, nazvan Baltazar, načas smete i prestraši u svojim mislima. A kralj reče: Baltazare, ne daj se zbuniti ovom sanjom i njezinim značenjem. Baltazar odgovori: Gospodaru moj, ova sanja neka bude tvojim dušmanima i njezino značenje tvojim mrziteljima. Stablo koje si vidio veliko i snažno, koje seže sve do neba i vidi se po svoj zemlji, krošnje lijepe i plodova obilnih na kojem bijaše hrane za sve i pod kojim počiva zvijer je poljsko, a na njegovim se granama gnjezde ptice nebeske, to si ti. Dakle, mi ćemo jednog dana kad uđemo u 7. dan stvaranja i tumačenja duhovnog značenja, gdje su stabla života, razumjeta dokaze ima u cijelom svetom pismu, da je čovjek u pismu predstavljen sa stablom. Znate, donesite plodove dostojne obraćenja, jer već je sjekira postavljena na korijen stablima. Volimo te isto. Stablo je čovjek. Ti si, o kralju, to stablo, koji si veliki, moćan, veličina ti se povećala i dosegla do neba, a tvoja vlast do krajeva zemlje. A što je vidio kralj kao kako stražar svetac silazi s neba, te govori: posjecite stablo, raskomadajte ga, no njegov panj i korijenje ostavite u zemlji, u gvozdenim i mjedenim okovima, u travi poljskoj, neka ga pere rosa nebeska i dio neka mu bude sa zvijerjem poljskim, dok ne prođe 7 vremena nad njim. Ovo je značenje o kralju i odluka svevišnjega, što će se ispuniti na mom gospodaru kralju. Ja vam moram reći da je ovo primjer što će se svima takve kvalitete dogoditi. Znate, to je uvijek odluka svevišnjega. Volimo te Isus. Ovo je značenje o kralju, odluka svevišnjega, što će se ispuniti na mom gospodaru kralju. I zagnat će te iz društva ljudi i sa životinjama ćeš poljskim boraviti. Hranit ćeš se travom kao goveda. Tebe će prat rosa nebeska, 7 će vremena proći nad tobom dok ne upoznaš da svevišnji ima vlast nad kraljestvom ljudskim i da ga daje kome on hoće. A što se reklo, ostavite panj i korijenje stabla, tvoje će... Jer vidite da, dakle ovako, on je dobio upozorenje u potresnom iskustvu i da je poslušao o čemu uputa slijedi, ne bi mu se ovo dogodilo.
tako ćeš i ti dobiti upozorenje. Vidiš što kaže u Jobu. To smo već govorili u Jobu 33. Kaže, Bog zbori nama jednom i dva puta, 14. stih, ali čovjek na to pažnju ne obraća. 15. stih, u snovima, u viđenjima, noćnim, kad san duboko vlada ljudima i naležaju dok tvrdo snivaju, 16. Tad on govori na uho čovjeku i utvarama plaši ga jezivim, 17. Da ga od dijela njegovih odvrati, da u čovjeku obori oholost. To vam je ovo točno što čitam u Danielu. I 18. Da dušu njegovu spasi od jame i život mu od puta u podzemlje. I onda on nije poslušao i onda ga je udarilo u svijetu. A ako ni to ne poslušaš, udarit će te u paklo. U svakom slučaju će te udariti i udara dok ne odostaneš. Bolje ti odmah priznat ko vlada nebom i zemljom, ko je gospodar nad kraljevima zemaljskim. Volimo te Isuse, koji je prvi i posljednji, alfa i omega, od kojeg je sve i po kojemu je sve, što god ti učinio dobro, iza kojega je sve, jer mu trebaš da slavu. Po Rimljanima 11.36. Pazi. A što se reklo, ostavite panj i korijenje stabla, tvoje će se kraljestvo obnoviti čim spoznaš da nebesa imaju svu vlast. A to iskustvo služi. Tako je u paklu. Ode ti u pakao, ali ostane ti panj. To je svrha pakla. I čim spoznaš, čim se pokaješ, čim se očistiš, čim počneš živjeti u spoznaji time dobro, onda ti se vrati. A što se reklo, ostavite panj i korijenje stabla, tvoje će se kraljestvo obnoviti čim spoznaš da nebesa imaju svu vlast. Zato kralju, ali kralj nije poslušao. Ne, još mu se ništa nije dogodilo. Nek ti bude mio moj savjet, iskupi svoje grijehe pravednim dijelima i sva bezakonja milosrđem prema siromasima, da bi ti potrajala sreća. Jer vidi, Niniva se pokajala na proroštvo Jone. I ono bi se ispunilo da se nisu pokajale. Ali im je dano da im se da prilika da se pokaju. I tako u snovima, kad se netko upozorava, kad ima potresna iskustva, on bi trebao shvatiti zašto mu se to događa. I onda se pokajat. I onda se promijenit. I izbjegao bi veće zlo. Bilo ovdje, bilo u onostranom. Slušaj 25. stih Daniela 4. Sve se to dogodi kralju Nabukodonozoru. Zašto? Jer 12 mjeseci kasnije, šetajući babilonskim kraljevskim dvorom, kralj govoraše. I to vam je kako misle ljudi kojima Krist nije gospodar. Nema niti jedan koji ne misli tako. Svi su kralj babilonski. Kralj govoraše, nije li to taj veliki Babilon što ga ja sagradih da meni bude kraljevskom prijestolnicom, snagom svoje moći na slavu svoga veličanstva. Još bijahu te riječi u ustima njegovim kad s neba dođe glas, tebi se objavljuje kralju Nabukodonozore, kraljevstvo ti se oduzelo. Bićeš izagnan iz društva ljudi, sa životinjama ćeš poljskim boravit, hranit ćeš se travom kao goveda i 7 će vremena proći nad tobom dok ne spoznaš. Znači, svo vrijeme dok ne spoznaš. Koliko dugo? Pa koliko si tvrdo u tome. Dok ne spoznaš da svevišnji ima vlast nad kraljevstvom ljudskim i da ga on daje kome hoće. I smjesta se riječ izvrši na Nabukodonozoru, bi izagnan iz društva ljudi, jeđaše travu kao goveda, prala ga rosa nebeska, vlasi mu narastoše poput orlova perja, a njegovi nokti kao ptiće panđe. Pošto se navršiše određeni dane, ja Nabukodonozor podigoh oči. Podignut oči znači duhovno svaćanje. Prema nebu i razum mi se vrati. Dakle, ako itko od vas nema oči podignute prema nebu ili duhovno shvaćanje, za njega važi opis ovdje prikazan o Nabukodonozoru. I taj zbog krivog shvaćanja živi način života u kojem je on vladar, sve je njegovo, sve je on stvorio i ne želi se podložiti Kristu. Znate.
Pošto se navršiše određeni dani, ja Nabukodonozor podigo oči prema nebu, razum mi se vrati, e tad blagoslovih svevišnjega, hvaleći i uzvisujući onoga koji živi do vijeka. Što je učinio kad mu se vratio razum? A vratio mu se kad je dobio duhovno svačanje, što je značenje pogleda podignut od k nebu. Tad ja blagoslovih svevišnjega. Hvaleći, blagoslovi, hvaleći i uzvisujući onoga koji živi do vijeka. Njegovo je kraljevstvo, kraljevstvo vječno. Njegova je vlast za sva pokoljenja. Dakle, prijatelju, pučki rečeno, dok to ne napraviš, ti si lud ko šlapa. Ti možda hodaš na dvije noge, ali si u duhu ko životinja. Znate, ja ti moram reći da te čeka mnoga potresna iskustva. Stanovnici zemlje, upravo kao da ih i nema, hoće reći nebitni su, oni misle da su bitni, po svojoj volji postupa on sa vojskom nebeskom i sa žiteljima zemaljskim. Nitko ne može zaustaviti njegovu ruku ili mu kazati što to radiš. U isti čas razumi se vrati. Dakle, samo oni koji ovako misle, ovako čine, ovako se odnose prema Isusu Kristu gospodaru su razumni i imaju srce čovječe. U isti čas što je stanje, razum mi se vrati i na slavu moje kraljevske časti vrati mi se veličanstvo i sjer. Vidi, on hoće da mi vladamo pored njega kao kraljevi, gospodari malim slovom. Ali ako ti hoćeš da ti imaš veliko slovo, a Krist malo slovo, onda je ovo tvoje stanje. Vidi da mu je obnovio vlast. On hoće da mi vladamo, ali moraš vladat u njemu. Moraš vladat po njemu. Moraš vladat za njega. U isti čas razum mi se vrati i na slavu moje kraljevske časti vrati mi se veličanstvo i sjaj. Moji me savjetnici i velikaši potražiše, bih uspostavljenu kraljevsku čast. Slušaj, i moja veličina još poraste. E to je što Krist želi za nas. Bih uspostavljenu kraljevsku čast i moja veličina još poraste. E sad ja, pri zdravoj pameti dodajem ja, Nabukodonozor, hvalim, uzvisujem i slavim kralja nebeskoga, čija su sva djela istina. To znači ovo što mi je učinio, to je pravo. Svi putovi pravda i koji može poniziti one koji hode u oholosti. I ovo vas čeka svih. Nas, mi, vi, one, koji se neće poniziti. Bilo na zemlji, bilo u snovima, bilo u onostranom. A ti bi, prijatelju, to mogao izbjeći ako živiš evanđelje, ako predaš život gospodaru, ako mu služiš u poniznosti, ako ga slaviš i hvališ jer imaš razloga. Volimo te, Isuse, blagoslovljeno tvoje sveto ime. Amen. Thank you.